investicije u stvari malo više od ugodnog radnog prostora, modernih informatičkih pomagala, tehničkih rješenja i tome slično. Za mene je dovršetak ove investicije simbolična poruka koju sam ja na neki način osobno željela prenijeti svakome od vas. A to je da u bilo kojem poslovnom poduhvatu, u bilo kojem poslovnom projektu možemo uspjeti ako imamo jasan cilj, ako radimo i postupamo promišljeno, uporno i dosljedno se držimo svih onih kriterija koje smo si u ostvarivanju nekoga zadatka zadali. To želja da svi zajedno vidimo i da se svi zajedno uvjerimo da možemo vlastitim snagama, uz pomoć naravno svih onih koji nam u tome mogu i trebaju pomoći, da možemo savladati i najkompliciranije projekte i najkompliciranije investicije, je bila na neki način moj osobni temeljni motiv u promoviranju, zagovaranju i da se tako izrazim, guranju ovoga projekta. Jer nakon 20-ak dugih godina u kojem se dugo raspravljalo i razgovaralo da zgradu treba obnoviti na ovaj način, na onaj način, mi smo svi zajedno u tome uspjeli u razdoblju nešto dužem od godinu i pol dana. Samo zato jer smo imali jasan cilj, jer smo znali što hoćemo i jer smo znali što sa ovim želimo postići. Modernije, suvremenije, sigurnije uvjete rada, sukladne snazi i veličini naše kompanije i sukladno uvjetima rada koje imaju naši konkurenti i naši partneri. Ništa više i ništa manje od toga. Ja bih stoga željela da radeći u ovoj zgradi se sjetite s vremena na vrijeme ove poruke koju bih vam ja na neki način iz srca željela poslati, da ne postoji ništa što ne bismo mogli savladati, što ne bismo mogli zajedno obaviti ako imamo jasan cilj, ako radimo racionalno, promišljeno, strukturirano, predano i uporno. I upravo na takav način i sa takvim pristupom mislim da ćemo savladati i naravno izazove iz okruženja koji nekako stoje pred nama u ovom kvartalu i možda tijekom iduće godine.